Hrvatski branitelji, veterani Domovinskog rata, zajedno s članovima obitelji poginulih i nestalih branitelja, predvođeni umirovljenim generalom Zdravkom Mandabakom, ponosno i časno danas nose hrvatsku zastavu, kakva se od 5. kolovoza 1995. vijori na Kninskoj tvrđavi u spomen na veličanstvenu pobjedu u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Danas slavimo dan borbe. Posebno pozdravljamo obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, kojima smo neizmjerno zahvalni na najvećoj žrtvi koju su podnijeli za Hrvatsku. S nama su i hrvatski ratni vojni invalidi, bivši zatočenici srpskih koncentracijskih logora, kao i predstavnici vojnih udruga iz Domovinskog rata, pristigli iz svih krajeva naše domovine. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vazda sretna bila. Mila, kano si nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina. Vedro nebo, vedro čelo, blaga prsa, blage noći, toplo ljeto, toplo djelo, bistre vode, bistre oči. Hrvatske, simbol naše suverenosti i samostalnosti, neovisne i slobodne Hrvatske države za koju su mnogi položili svoje živote,
preuzet će mladi kadeti, nasljednici hrabrih hrvatskih branitelja u redovima pobjedničke Hrvatske vojske i policije. Gospodine predsjedniče i vrhovni zapovjedniče Oružanih snaga, mimochodom, povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja, te 30. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluje je spreman. Molim vas odobrenje za početak mimohoda. Prijavak predao general pukovnik Tihomir Kundin. Neka mimohod krene. Na zapovjed! Na čelu postrojava sa zastavom Republike Hrvatske ratni Dominik Jagić, pripadnik Oružanih snaga od 2014. godine. Slijedi zastava predsjednika Republike i zapovjednika Oružanih snaga, Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva hrvatskih branitelja, Glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, zastava policije te zastave grana Oružanih snaga. Slijedi postroj zastava ratnih postrojbi
postrojbi Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova, koje simbolično predstavljaju sve postrojbe Hrvatske vojske i policije koje su sudjelovale u Domovinskom ratu. Nose i pripadnici Oružanih snaga i Ministarstva unutarnjih poslova. Postrojb zapovjeda vojnik Mario Maslov, pripadnik Oružanih snaga i sudionik Domovinskog rata od 1991. godine. Ratne zastave! Mas pedi pique. Pješački postroj hrvatskih povijesnih postrojbi predstavlja našu bogatu vojnu povijest. Hrvatski hajduci, uskoci, graničari, usari, panduri, mornari i zemlji. Svi oni koji su spremni braniti svjetovnih ratnih stanjega život svoje vojne umijeće dokazali su na bojištima drugi svijeta. Na Milovodu sudjeluje 220 pripadnika i 26 povijesnih postrojbi, a postrojbom zapovjeda predsjednik Saveza povijesnih postrojbi Hrvatske vojske, poručnik Emil Černi. Zapovjednik Karlovačke građanske garde i dragovoljac Domovinskog rata 1992. godine. Savez povijesnih postrojbi Hrvatske vojske, Karlovačka građanska garda, Kegljevićeva straža Kostar iz Pregrade, Zrinska garda Čakovac, Lička pukovnija Gospić, povijesna postrojba Ivanči grada Deseta Sandra Ivanić, povijesna postrojba Ban Gašpar Alpić iz Velike Gorice, Gradska straža Požega, Turopoljski radijenik iz Velike Gorice, Hrvatski sokol Vinkovac, Hajdučka družina Mijata Tomića iz Tomislava, Vitezovi Kraljevskog grada Jajca, društvo Poljičana Sveti Jure Priko iz Omiša, Omiša Husa, Počasna Sokolska garda Osijek, Samoborska narodna garda, Slunjska pješačka krajiška pukovnija, Svjetonedjeljska garda Petar III. Erdut, Varaždinska građanska garda, Frankopanska garda Ogulje, Vitezovi i Vranski Pakušta, čuvari Kristovog groba Vrlike, Hrvatska bratovština Bokeljska mornarica posebno Ladera, Žumirački uskoci, Viteška udruga Kumpanija Smokavca s Korčulom, Jelačićeva garda Završić, Kumpanija Blato Korčula. Ali viš tam se već vede.
Pozdravimo postroj kadeta Kadetske bojne Predrag Matanović, Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Postrojem zapovjeda vojnik Josip Kovačević, pripadnik Oružanih snaga od 2009. godine. Postroj čini 98 kadetkinja i kadeta koji se školuju na sveučilišnim vojnim studijskim programima u Zagrebu i Splitu. Kadeti! Opet ovo je. Slijedi postroj ročnica i ročnika koji su odlučili svoj put vratiti u redovima moderne i suvremene hrvatske vojske. Naoružani su jurišnom puškom BHSD-2 hrvatske vojske. Postroj zapovjeda bojnik Mario Rukavić, pripadnik Oružanih snaga 2008. godine. Ročnici! Nakon ročnika slijedi postroj pričuvnika koji čini 113 pripadnika iz 6 pješačkih i jedne topničko-raketne pukovnije. Na čelu postroja je pukovnik Robert Knežić, pripadnik Oružanih snaga od 1999. godine. Pričuva! Nakon postroja pričuvnika pozdravimo pješački postroj antiterorističke jedinice Lučko, kojega čine 52 pripadnika opremljenih osobnim intervencijskom opremom. Antiteroristička jedinica Lučko bila je prva organizirana postrojba na početku Domovinskog rata, osnovana 1990. godine, te su sudjelovali u svim operacijama i zadaćama u obrani suvereniteta Republike Hrvatske od Vukovara do Dubrovnika. Postroj zapovjeda glavni policijski inspektor Kruno Mihalinčić, sudionik 1993. godine. Teroristička jedinica Lučko! Pješački postroj jedinice specijalne i interventne policije broji 49 pripadnika specijalne policije. Pripadnici postroja naoružani su jurišnom puškom. Koji su u navijačkoj opremi i naoružani puškom HSS-škom i jurišnom puškom BHSK-2, također hrvatske postroj. Postroj zapovjeda srpske razvojne policije, razvojnici Marko Cestarić. Pravosudna policija! Iza pravosudne policije slijedi vatrogasna nevremena poplava i potresa. Ne postoji izvanredan događaj na kojem oni ne djeluju. Vatrogasci! Zadovoljstvo nam je što u svečanom uvodu prvi put su oružane snage partnerskih zemalja s pripadnicima i sastavom. Pozdravimo pripadnike i sastava Oružanih snaga Republike Poljske, Portugalske Republike, Oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država, Republike Slovačke, te Ujedinjenog Kraljevstva Teritorije Sjeverne Irske.
opremljene borbenim prslucima i naoružane jurišnim puškama VKS-D2 s podsjetnim bacačem granata VKS-B G40 mm hrvatske proizvodnje. Postrojem zapovjeda bojnik Tihomir Kastrijev. Tigrovi! Jedan grom, Sauzi grom. Ispred nas prolazi 138 pripadnika druge mehanizirane bojne grobovi, gardijske mehanizirane brigade, koja danas ponosno nastavlja slavni unutarnje druge gardijske brigade. Pripadnici oslobodne prsluka naoružani su šestornicama FPV. Postoji zapovjeda bojnik Mirko Muhin, pripadnik oružanih snaga od 2009. godine. Gromovi! Imamo 138 pripadnika tenkovske bojne kune, gardijske oklopno mehanizirane brigade, koji su opremljeni borbenim prslucima i naoružani kratkim strojnicama kuna hrvatske proizvodnje. Slavne ratne kune tijekom Domovinskog rata uspješno brane Slavoniju i Baranju. Na čelu postroja je pukovnik Goran Anić, pripadnik oružanih snaga od 2007. godine. Motor treće mehanizirane bojne palce, gardijske mehanizirane brigade, nasljednici slavne četvrte. Dan danas uspješno se koristi za letačke operacije. Bilo je ovaj helikopter u upotrebu primarno za potporu ostalim rodovima oružanih snaga, kroz zadaće svih vrsta izviđanja, korekcije topničke paljbe, bliske zračne potpore te praćenje poboja u svrhu zaštite. Vođa formacije Krešin. Slijedi informacija od provedba specijalnih zračnih operacija. Sekundarne zadaće uključuju taktički prijevoz ljudstva i opreme, medicinski prijevoz i zadaće potrage i spašavanja. Jedan je od najrasprostranjenijih helikoptera zapadnog proizvoda. Maksimalna brzina približno 360 km/h. Fireboss kao vođa trojke upravlja pilot bojnik Goran Grgić, pripadnik oružanih snaga od 2010. Rekordna godina bila je 2017. kada je bilo potrebno odgovoriti na čak 545 požara, zbog čega je eskadrila poklonjena za uspješno obavljanje misije. To ostavlja najprosječni rezultat izučavanja 58 izvan Republike Hrvatske u 15 europskih država. Dame i gospodo, slijedi četvrti dio današnjeg mimohoda, motorizirani, mehanizirani i oklopni postroji. Motorizirani postroj otvara Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske sa pripadnicima i motornim vozilima zapovjedništva za intervencije, uprave za posebne poslove sigurnosti, uprave za javni red i sigurnost te uprave za granicu.
Postrojem zapovjeda policijski savjetnik Tomislav Naglić. motorizirani postroj vojne policije u kojim je angažirano 15 motornih vozila i vojna oprema pohodnije vojne policije. Na početku je zapovjedno vozilo MATV, a oklopljena višenamjenska vozila MATV. Specijalnih snaga sudjeluje 16 motornih vozila i 3 ribe brodice na prikolici. Postroj predvodi 5 motornih vozila Humvee, namijenjeni za prijevoz i zaštitu ljudstva u borbenim uvjetima. Vozila su opremljena sustavima veze koja osiguravaju nesmetanu komunikaciju s drugim vozilima u konvoju, kao i vezu s nadređenim zapovjedništvom. Vozila Humvee naoružana su teškom strojnicom Browning kalibra 12,7 mm. Slijedi 8 lako oklopljenih višenamjenskih stroja su 3 ribne i 3 s posadom vozila građerima bezpilotnih letjelica RQ-20 Puma. Brodica se koristi za provedbu taktičkih pomorskih specijalnih operacija, uključujući presretanje, ukrcaj, pretragu i zauzimanje plovila, te brzi i učinkovit odgovor u pomorskim sigurnosnim zadaćama. Naoružanje čine automatski bacač granata Mark 19 kalibra 40x53 mm i teška strojnica Browning 12,7 mm. Nakon specijalnih snaga slijedio motorizirani postroj Gardijske motorizirane brigade i Gardijske oklopne motorizirane brigade 43 motorna vozila. Postroj zapovjeda bojnik Marko Franješ, pripadnik oružanih snaga Hrvatske od 2006. Na početku postroja zapovjedno vozilo MATV, kojega slijedi 28 lako oklopnih višenamjenskih vozila MATV. To su borbena vozila namijenjena za izviđanje i borbenih kretanja, pratnju i borbeno osiguranje konvoja, te odbor. MATV može biti naoružan strojnicama Browning 12,7 mm, ima protubalističku i protuminsku zaštitu, a postiže najveću brzinu 105 km/h. Slijedi skupina sastavljena od 7 borbenih oklopnih vozila Polo M83 s pilotom raketama Mamutka i strojnicom kalibra 7,62 mm. Ima 2 člana posade, a postiže najveću brzinu od 97 km/h. Na kraju motoriziranog postroja dolaze 7 oklopljenih višenamjenskih vozila MATV s minobacačima kalibra 120 mm. Minobacači 120 mm namijenjeni su za utvrđenje vatrenih potpore na hrvatskim snagama, nanošenje gubitaka, neutralizaciju, uništavanje željeznica protivnika izvan zakona i u zakonima poljskog.
pravljaju prolaza u minskim poljima, a imaju mogućnost zadržavanja bojnog prostora radi prikrivanja manevra prijateljskih postrojbi te osvjetljavanja bojnog polja. Pozdravimo vojno-obavještajni postroj kojim je angažirano 9 vozila obavještajne pukovnije i zapovjednog vozila Humvee postrojem zapovjeda pukovnik Mario Kovačić. Slijede 2 terenska vozila Mercedes s izvidničkim čamcima Zodiac te timom dubinskih izvidnika opremljenih za ubacivanje u područje operacija vodenim putem. Potom slijede 2 terenska vozila Toyota Hilux s bezposadnim zrakoplovnim sustavima Orbiter 3 namijenjenim za prikupljanje obavještajnih podataka iz zraka te provedbu zadaća u dnevnim i noćnim uvjetima s prijenosom podataka u stvarnom vremenu. A na kraju postroja su 2 teretna vozila Iveco sa sustavima za elektromagnetske operacije. Postrojem Hrvatske ratne mornarice, 12 vozila zapovjeda kapitan korvete Milko Bravaš, pripadnik oružanih snaga od 2008. Postroj čini zapovjedno vozilo Humvee, slijede 3 moderna obalna lansera RDS 15 na vozilu Žarka 815. Moli visoko automatizirani sustav s mogućnošću brze reakcije na pojavu i odabir potencijalnog cilja. Posjedno će 4 člana, naoružanje 4 rakete RDS 15B. Vidimo i 4 teretna vozila MANUS koja je transformirana, a M-70, SAG-2, protuporske rakete RDS 15B. Kako su opremljene rakete topovničke?
Hrvatske vatrogasne zajednice kojim iz zapovjednog vozila Humvee zapovjeda glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković. U postroju redom možemo vidjeti zapovjedna vozila iz kojih zapovjednik prati stanje na intervenciji, vatrogasne motocikle koji služe za lakši pristup intervenciji, a najviše koriste pripadnici vatrogasne postrojbe Hrvatskih autocesta. Pick-up vozila namijenjena za prijevoz vatrogasaca i opreme, navalna vozila koja se koriste za gašenje požara i spašavanje, autocisterne koje služe za opskrbu vodom, šumska vozila koja se koriste za gašenje požara otvorenih prostora i šumskih požara na teško dostupnim područjima, vozila za spašavanje iz ruševina koja imaju svu opremu potrebnu za spašavanje unesrećenih, akcidentna vozila koja se koriste za akcidente s opasnim tvarima, autoljestve koje služe za spašavanje ljudi i imovine s visine, zapovjedno komunikacijsko vozilo za rukovođenje prilikom velikih intervencija i za komunikaciju, spasilački brod koji se koristi prilikom vatrogasnih intervencija na vodenim površinama. A na kraju postroja vidjet ćemo i autobus koji se koristi za prijevoz vatrogasaca prilikom velikih intervencija. Zapovjeda vojnik Predrag Franić, sudionik Domovinskog rata i pripadnik Oružanih snaga od 1991. godine. Zapovjedno vozilo slijedi 12 samohodnih protuzrakoplovnih topova 20/3 mm M55 A4 VOV-3. Slijede 4 samohodna raketna sustava S-10 Krom i 2 samohodna raketna sustava S-10. Na kraju prostroja prolazi 5 motornih vozila Torpedo 130 s prijenosnim raketnim sustavom Mistral 3. Mistral 3 namijenjen je za uništavanje svih niskoletećih ciljeva u zračnom prostoru na putanjima u odlasku i dolasku. Lansiranje se može provesti sa zemlje, vozila i brodova u svim vremenskim uvjetima, danju i noću, na ciljeve koji zrače infracrvenu energiju. Sustav Mistral s infracrveno-plavom za samonavođenje može zahvatiti borbene zrakoplove na udaljenostima do 20 km, a mini dronove do 1500 metara. Način lansiranja je Postrojem nuklearno-biološke jemenske obrane s 11 motornih vozila zapovjeda bojnik Marinko Štenja, sudionik Domovinskog rata i pripadnik Oružanih snaga od 1991. godine. Zapovjedno vozilo Humvee slijede 4 kamiona i traktor sa sustavima za RDK dekontaminaciju MPD-100, koji je namijenjen za RDK dekontaminaciju ljudi, vozila, opreme i zemljišta. Za opskrbu sustava MPD-100 vodom koristi se autocisterne i reko koje dekontaminacije. Na kraju postroja nalaze se 4 cisterne za dekontaminaciju TAN 150 ACD M78. Sljedeći na redu je inženjerijski postroj s ukupno 22 motorna vozila. Postrojem zapovjeda pukovnik Luka Dodik, pripadnik Oružanih snaga od 2005. godine. Postroj čini zapovjedno vozilo Humvee,
2 motorna vozila s protivničkom zaštitom MRAP MATV, 2 vučna vozila s inženjerijskim strojem Dozer CAT D6, jedno vučno vozilo s inženjerijskim strojem Dozer CAT D8, 2 inženjerijska stroja JCB 426 KTM, 2 tegljača na kojima se nalaze amfibijski prevožnjaci PPSN, 2 motorna vozila Iveco Eurocargo s prikolicama na kojima se nalaze roboti za uklanjanje improviziranih eksplozivnih naprava Teldor, 2 autodizalice Locatelli, 2 motorna vozila MAN sa sustavom za navlačenje na kojima se nalaze strojevi za razminiranje MV4 hrvatske proizvodnje, 2 terenska vozila Jeep J8 čamci za spašavanje M6 hrvatske proizvodnje, te 4 samoistovarjivača Ford Trucks. Postroj 10 čini 13 motornih vozila. Postroj u zapovjednom vozilu Ambi, vojnik Kristijan Jakobanac, pripadnik oružanih snaga od 1997. godine. U postroju veze možemo vidjeti 2 vozila veze Mark opremljena taktičkim uređajima veze, 2 oklopna vozila Patra, u kojima je integriran višeželjni komunikacijski i informacijski sustav, 2 vozila MATV, Slijedi logistički postroj koji čini 26 motornih vozila. Postrojem zapovjeda brigadir Bruno Špoljar, sudionik Domovinskog rata i pripadnik 1. gardijske brigade Tigrovi od 1991. godine. Nakon zapovjednog vozila Humvee i 2 borbena vozila MATV, slijede vozila koja prikazuju sposobnosti zapovjedništva za potporu, čija je temeljna zadaća logistička i zdravstvena potpora Oružanim snagama Republike Hrvatske. U postroju vidimo pretovarnu dizalicu nosivosti do 25 tona, multifunkcionalno logističko vozilo s cisternom za prijevoz pitke vode kapaciteta 10.000 litara, multifunkcionalno logističko vozilo s cisternom za prijevoz goriva kapaciteta 9.000 litara, 2 multifunkcionalna logistička vozila Mercedes Arox s 20-stopnim kontejnerima za prijevoz materijalne imovine, logističko oklopno vozilo za izvlačenje oštećene borbene tehnike MRAP MCV, tegljač Mercedes Arox s niskopodnim poluprikolicama za prijevoz izvan gabaritnih tereta i tenkom za izvlačenje oštećene borbene tehnike, 2 teretna motorna vozila s poluprikolicama Denison na kojima se nalaze 2 40-stopna kontejnera za prijevoz različite materijalne imovine i terenski viličari Mofed za pretovar tereta. Tu su i teretna vozila koja vuku uređaje za pročišćavanje vode ROPU,
Uređaj može pročišćavati vodu iz mora, rijeka i jezera, a kapacitet mu je do 5680 litara na sat. Vidimo i 2 multifunkcionalna logistička vozila s kontejnerima za skladištenje goriva kapaciteta 9000 litara. Potom 2 tegljača s poluprikolicama na kojima se nalaze viličari i pampuci za pretovar tereta težine do 15 tona. Te 2 teretna motorna vozila za prijevoz tereta nosivosti do 5 tona. Poslije zapovjedna bojnik Ivan Kampa, ukupni korištenih snaga 2006. Poslije pobjednog vozila Habil, nakon kojeg slijedi 10 zapovjednih haubica vozila 2150 mm. 20 haubica 2155 mm odluke u visokoj razine autonomije, optimalna zaštita poslova, velika brzina paljbova, znači s velikim dometom i visokom točnosti, te velika taktička i strateška dobivenost. Slijede 4 samohodne haubice i 122 mm, 2 voznika dometa, 15.400 metara s 5 šlatova plastika. Nakon voznika možete vidjeti 6 samohodnih M7 raketa, 122 mm, M90 ruka i za njih 8 samohodnih B-21 gram. Nakon samohodnih raketa slijedi 12 haubica, 122 mm. Na kraju postoje topništva, slijede kamioni koji vuku topništvo, a koristi se i logističkim potrebom. Možemo vidjeti 4 topa 130 mm i 6 haubica 155 mm.
U mehaniziranom postroju su 62 borbena oklopna vozila Patrija kojima je opremljena gardijska mehanizirana brigada Hrvatske kopnene vojske. Mehanizirani postroj predvodi zapovjedno vozilo Patrija 127 ZPB u kojem se nalazi vojnik Perica Vuković, pripadnik Oružanih snaga od 2009. godine. Prva skupina vozila Patrija iz sastava je prve mehanizirane vojne Tigrovi, gardijske mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. Ova skupina vozila naoružana je daljinskim upravljanim oružnim stanicama 12,7 mm. mehanizirani postroj koji će pripadnici motorna vozila i vojna oprema gardijske oklopne mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske. A u njemu su borbena vozila pješaštva M80K, borbena vozila pješaštva Bradley M2 ARPA ODS i tenkovi M84. Postroj za vojnik Zoran Sokolović, pripadnik Oružanih snaga Hrvatske od 2005. godine. Prva skupina iz sastava oklopne mehanizirane vojne gardijske oklopne mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske s 26 borbenih vozila pješaštva M80K. Volga M80 borbeno visočno vozilo namijenjeno za
bi se stavili na jednu plaću na dužnost. Opremljeni je parcijalne stolice, Osjećaj predvijećeni tim stavom stava Puskina, to se ne dešava i Puskina za ovim. Treća skupina najveći do 10 km i automatski razvijaju streljiva. Bojni poput roka sastavljaju 13 streljiva, čine 42 km. Tej 84 opredjeluje ciljni špilja. Posljednji postroj svečanog mimohoda prezentira sredstva kojima se u skoroj budućnosti opremaju oružane snage. Nedavno brzi i robustni patrolni brod hrvatske tvrtke Shadow Nautics, namijenjen vojnim, policijskim i sigurnosnim operacijama, krase ga otpornost, stabilnost i vrhunska balistička zaštita. Duljina broda iznosi 14,5 metara, širina 4,2 metra, a gaz svega 0,48 metara. MRM-2 Interceptor, proizvod hrvatske tvrtke Orka, taktički je FPV dron kamikaza, namijenjen neutralizaciji protivničkog ljudstva, vozila i visokovrijedne